Super! Pozdrav, pozdrav! Evo, htio bi pokazati kako gledam prognozu za par dana ili par sati unaprijed i da to bude što točnije i koristim 3 servisa koja ću vam sad pokazati. Evo, naš DHMZ, dakle Državni hidrometeorološki zavod, za Hrvatsku prognoza je pretežno oblačno danas, ali ja gledam za Zagreb i isto kaže povremeno s kišom, mogući pljuskovi, grmljavina. Vjetar umjeren južni, jugoistočni, u okolnom gorju i jak. Vjetar me inače zanima jer vozim bicikl, pa onda je i vjetar dosta faktor koji utječe na vožnju bicikla. I naš državni hidrometeorološki je rekao ovo, dakle kiša. Imamo Norvežane koji sada za par sati, koliko je ostalo još, sad je 5 sati, dakle do kraja dana kažu nema više kiše. Tako su oni izračunali. Dakle, to je njihova prognoza. I imamo sljedeći rain alarm. To je baš radarska slika. Evo, sada ću osvježiti. Dakle, šta se događalo u zadnjih možda sat i pol do 2. I možemo vidjeti kako se oblaci kreću i otprilike predvidjeti, dakle, da li će doći nad točku nad kojoj se mi nalazimo. U ovom slučaju ja sam u Zagrebu. I onda za sat, 2 unaprijed ili 3 nema bolje prognoze od ovoga. Dakle, imate realnu sliku kišnih oblaka koji se kreću ovako, onako, lijevo, desno, ili ih nema uopće, dakle neće biti, plus Norvežani yr.no koji imaju ovo za 2-3 dana unaprijed. Isto dole je i ove strelice koje pokazuju vjetrove i imamo DHMZ opisnik. Sad, DHMZ još ima i prognoze 3 dana meteogrami, dakle trodnevna prognoza za 3 dana unaprijed. To je nešto slično kao i Norvežani. Evo sad ako usporedim ovo i ovo, to je za 3 dana. I isto kažu ovdje petak, kišica koja se smiruje prema kraju večeri, odnosno noći. I možemo pogledati i 7-dnevni, 7 dana meteogrami. Isto kaže petak kišica, smiruje se i sljedećih 4-5 dana nema ništa. Do sljedećeg petka opet koja je ovdje nekakva mala kišica. Mada ovo tu se može promijeniti sutra već. Dakle, ako sutra budemo gledali ovaj isti meteogram, može biti drugačije. Recimo da pojavi se, ne znam, nedjelja, ponedjeljak, utorak, već se pojavi negdje mogućnost neka kiše. Isto tako i ako gledamo Norvežane, može se promijeniti, dakle oni, kako se mijenja cijelo vrijeme situacija, oni to dalje proračunavaju. A ovdje na rain alarmu vam je, dakle, direktna slika onoga, realno što se dešava nad područjem nad kojim se nalazimo. Znači, ovo su kišni oblaci i sad, znači, ova tu tirkizna boja je lagana kiša, a što ide prema crvenijem i ljubičastom, to su sve jača i jača kiša. I sad vidimo da se ti oblaci se miču, dakle, Norvežani kažu nema više danas, DHMZ 3 dana isto kaže prema kraju večeri nema više kiše. Evo, to je otprilike kako gledam uz pomoć ta 3 servisa prognozu, da bi što točnije mogli vidjeti, jer nijedni baš nisu 100% točni. I onda u kombinaciji možete si nekako vidjeti da dobijete što točniju prognozu. Da li će kiša, da li će padalina. Ako je lijepo vrijeme, onda ja baš ni ne gledam puno prognozu, iako znam da sljedeća 2-3 dana neće biti. Ali kad je ovako bi, ne bi, za sat, koji sat plus minus nešto kiša bi, ne bi, onda se to gleda dosta, jer da biste znali kako se obući, kabanica, kišobran, bicikl i sve te kombinacije. Evo, nadam se da je bilo korisno. Hvala, danke, thank you, merci, grazie, fallimentarit, obrigado, šukranicije, sije, spasiba. Naučio sam još 2 jezika. Na još 2 jezika reći hvala. Kiitos, to je ili filmski, ili finski, ili danski. I origato, to je japanski valjda. Pozdrav, čao, čao. Super!